U prvoj prijateljskoj utakmici tijekom pripreme u Kupresu nogometaši Hajduka su pred više od 2500 gledatelja pobijedili u Tomislavgradu domaći Tomislav sa 6:0. Hajdukovci su istog dana već odradili dva treninga dužine 2,5 sata, a u ovoj utakmici igrale su dvije splitske momčadi po jedno polovrijeme. Prije početka susreta predsjednik Hrvatskog nogometnog kluba Tomislav Ante Radoš uručio je predsjedniku uprave Hajduka Hrvoju Malešu prigodne poklone. Hajdukovci su poveli u 41. minuti nakon što je Krešo Ljubičić izvrsno asistirao Vukušiću za prvi zgoditak. U 7. minuti nastavka na dodavanje Oremuša zabio je svoj prvi zgoditak Lendrić. Drugi gol Lendrića vidjeli smo u 59. Asistent je bio Luštica. Jozinović asistirao za treći zgoditak Lendrića. Svoj prvi zgoditak u dresu Hajduka zabio je i bivši kapetan i najbolji igrač u budućnosti Ivan Vuković Giga. A konačnih 0-6 postavio je Lendrić svojim četvrtim zgoditkom. Iduću utakmicu odigraće Hajduk u petak na ovom istom stadionu protiv Sloge iz Uskoplja.